rekla, dakle, ova presuda je potvrdila ono što je velika većina građana ove zemlje već znala i nešto što je za njih već stara vijest, a to je da je HDZ korumpirana stranka. Dakle, ne samo pojedinci u HDZ-u, nego politička stranka koja je na čelu sada vlade Republike Hrvatske, koja je najbrojnija u parlamentu, je stranka odgovorna za korupciju. Kada kažemo odgovorna za korupciju, onda govorimo o tome da je ta stranka dokazano u jednom slučaju, ali naravno znamo da je bilo i drugih, organizirala i provela akcije izvlačenja javnih novaca za privatne potrebe stranke i njenih pojedinaca. I to je sada potvrđeno. Reakcija premijera, ujedno i predsjednika te stranke odgovorne za korupciju na to je da sadašnji HDZ nije jednak onom HDZ-u koji je tada bio odgovoran za korupciju. To jednostavno nije točno. Dakle, ključni ljudi koji su sudjelovali u toj aferi, poput primjerice gospodina Bačića, koji je tada bio glavni tajnik stranke, ta osoba je danas predsjednica saborskog kluba HDZ-a. I u predsjedništvu je HDZ-a. Gospodin Jandroković, koji je u to vrijeme bio isto tako u predsjedništvu HDZ-a i bio ministar, je danas predsjednik Sabora Republike Hrvatske. I nitko od njih nije ni ponudio svoju ostavku. Premijer se nije ni ispričao u ime HDZ-a svim građanima Republike Hrvatske što je njegova stranka provodila koruptivna kaznena djela. Niz aktera koji su sudjelovali u toj aferi još uvijek su članovi HDZ-a. Dakle, ne postoji novi HDZ. Jer da postoji novi HDZ, ono što bismo mi danas vidjeli je ovdje jedan špalir ljudi koji bi dolazili pred vaše kamere i govorili da daju ostavke i da se ispričavaju što su na bilo koji način bili sudionici tih događaja.